أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ko je neprijatelj Allahu i melekima njegovim i poslanicima njegovim i Džibrilu i Mikailu, pa Allah je doista neprijatelj onima koji neće da vjeruju. Mi ni jedan propis ne promijenimo, niti ga u zaborav potisnemo, a da bolji od njega ili sličan njemu ne donesemo. Zar ti ne znaš da Allah sve može? Allahov je i istok i zapad, kuda god se okrenete, pa tamo je Allahova strana. Allah je zaista neizmjerno dobar i On sve zna. On je stvoritelj nebesa i zemlje i kada nešto odluči, zato samo rekne budi i ono bude. Neki ljudi kratke pameti reći će šta ih je odvratilo od kible njihove prema kojoj su se okretali. Reci, Allahov je i istok i zapad. On ukazuje na pravi put onome kome on hoće. Nije čestitost u tome da okrećete lica svoja prema istoku i zapadu. Čestiti su oni koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet i u meleke i u knjige i u vjerovjesnike i koji od imetka, iako im je drag, daju rođacima i siroćadi i siromasima i putnicima namjernicima i prosjacima i za otkup iz ropstva i koji molitvu obavljaju i zekijat daju i koji obavezu svoju kada je preuzmu ispunjavaju, naročito oni koji su izdržljivi u neimaštini i u bolesti i u boju ljutom. Oni su iskreni vjernici i oni se Allaha boje i ružnih postupaka klone. Allah je, nema Boga osim njega, živi i vječni. Ne obuzima ga ni drijemež ni san. Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Ko se može pred njim zauzimati za nekoga bez dopuštenja njegova? On zna šta je bilo i prije njih i šta će biti poslije njih, a od onoga što on zna, drugi znaju samo onoliko koliko on želi. Moć njegova obuhvaća i nebesa i zemlju i njemu ne dojadi održavanje njihovo. On je svevišnji, veličanstveni. Ili za onoga koji je prolazeći pored jednog do temelja porušenog grada povikao: kako će Allah oživiti ove što su pomrli? I Allah učini, te on umre i tako ostade 100 godina i onda ga oživi i zapita: koliko si ostao? Dan ili dio dana, odgovori. Ne, reče on, ostao si 100 godina. Pogledaj jelo svoje i piće svoje, nije se pokvarilo. A pogledaj i magarca svoga, da te učinim dokazom ljudima. A pogledaj i kosti, vidi kako ih sastavljamo, a onda ih mesom oblažemo. I kad njemu bi jasno, on povika: ja znam da Allah sve može. On vas,
oblikuje u matericama kako on hoće. Nema Boga osim njega, silnog i mudrog. Reci, o sljedbenici knjige, dođite da se okupimo oko jedne riječi i nama i vama zajedničke, da se nikome osim Allahu ne klanjamo, da nikoga njemu ravnim ne smatramo i da jedni druge, pored Allaha, bogovima ne držimo. Pa ako oni ne pristanu, vi recite, budite svjedoci da smo mi muslimani. To su eto Allahovi dokazi. Mi ih tebi istinito kazujemo. Allah ne želi da ikome nepravdu učini. Mi ćemo uliti strah u srca onih koji neće da vjeruju zato što druge Allahu ravnim smatraju, o kojima on nije objavio ništa. Džehennem će njihovo boravište postati, a grozno će prebivalište nevjernika biti. Zar, kad vas je snašla nevolja koju ste vi njima dvostruko nanijeli, možete reći, otkud sad ovo? Reci, to je od vas samih. Allah zaista sve može. Samo Allahu pripada vlast na nebesima i na zemlji. I jedino je Allah kadar sve. Za one koje istojeći i sjedeći i ležeći Allaha spominju i o stvaranju nebesa i zemlje razmišljaju, gospodaru naš, ti nisi ovo uzalud stvorio. Hvaljen ti budi i sačuvaj nas patnje u vatri. Allah neće nikome ni trunku nepravde učiniti. Dobro djelo on će umnogostručiti i još od sebe nagradu veliku dati. A da smo mi njima naredili, poubijajte se ili iselite se iz zavičaja svog, malo ko od njih bi to učinio. A kada bi oni onako kako im se savjetuje postupali, bilo bi im bolje i bili bi čvršći u vjeri. I tada bismo im mi sigurno veliku nagradu dali i na pravi put ih usmjerili. Ma gdje bili, stići će vas smrt, pa kad bi bili u visokim kulama, ako ih stigne kakvo dobro, oni vele, ovo je od Allaha, a snađe li ih kakvo zlo, govore, ovo je zbog tebe. Reci, sve je od Allaha. Pa šta je tim ljudima? Oni kao da ne razumiju ono što im se govori. Vjernici koji se ne bore, osim onih koji su za borbu nesposobni, nisu jednaki onima koji se na Allahovu putu bore i mecima svojim i životima svojim. One koji se budu borili, ulažući i metke svoje i živote svoje, Allah će odlikovati čitavim stepenom nad onima koji se ne budu borili. I on svima obećava lijepu nagradu. Allah će borcima, a ne onima koji se ne bore, dati veliku nagradu, počasti od sebe i oprost i milost. Allah prašta i samilostan je. A kada namaz završite, Allaha spominjite i stojeći i sjedeći i ležeći, a u sigurnosti obavljajte namaz u potpunosti, jer vjernicima je propisano
da u određeno vrijeme namaz obavljaju. Ko je bolje vjere od onoga koji se iskreno preda Allahu, čineći još i dobra djela, i koji slijedi vjeru Ibrahimovu, vjeru pravu? A Ibrahima je Allah uzeo za prijatelja. Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. I Allah sve zna. Ako On hoće, vas će ukloniti, o ljudi, a druge dovesti. On je kadar to učiniti. O sljedbenici knjige, ne zastranjujte u svome vjerovanju i o Allahu govorite samo istinu. Mesih, Isa, sin Merjemin, samo je Allahov poslanik i riječ njegova koju je Merjemi dostavio i duh od njega. Zato vjerujte u Allaha i njegove poslanike i ne govorite trojica su. Prestanite, bolje vam je. Allah je samo jedan Bog, hvaljen neka je On. Zar On da ima dijete? Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. I Allah je dovoljan kao svjedok. O vjernici, ako neko od vas od vjere svoje otpadne, pa Allah će sigurno mjesto njih dovesti ljude koje On voli i koji njega vole, prema vjernicima ponizne, a prema nevjernicima ponosite. Oni će se na Allahovu putu boriti i neće se ničijeg prijekora bojati. To je Allahov dar koji On daje kome hoće. Allah je neizmjerno dobar i zna sve. O vjernici, ne zapitkujte onome što će vam pričiniti neprijatnosti ako vam se objasni. A ako budete pitali za to dok se Kur'an objavljuje, objasnit će vam se. Ono ranije Allah vam je već oprostio. Allah prašta i blag je. U njega su ključevi svih tajni, samo ih On zna. I On jedini zna šta je na kopnu i šta je u moru. I nijedan list ne opadne, a da On za nj ne zna. I nema zrna u tminama zemlje, niti ičega svježeg, niti ičega suhog, ničega što nije u jasnoj knjizi. I On je taj koji je nebesa i zemlju mudro stvorio. Čim On za nešto rekne, budi, ono biva. Riječ njegova je istina, samo će On imati vlast na dan kad se u rog puhne. On zna nevidljivi i vidljivi svijet i On je mudri i sveznajući. Oni koji iz lahkoumnosti i ne znajući šta rade, djecu svoju ubijaju, i koji ono čime ih je Allah podario zabranjenim smatraju, govoreći neistine o Allahu, sigurno će nastradati. Oni su zalutali i oni ne znaju šta rade. Mnogobožci će govoriti, da je Allah htio, mi ne bismo druge njemu ravnim smatrali, ani preci naši. Niti bismo išta zabranjenim učinili. Tako isto su oni prije njih poricali, sve dok našu kaznu nisu iskusili. Reci, imate li kakav dokaz da nam ga iznesete?
vi se samo za pretpostavkama povodite i vi samo neistinu govorite. Reci, ko je zabranio Allahove ukrase, koje je on za robove svoje stvorio, i ukusna djela? Reci, ona su za vjernike na ovome svijetu, a na onome svijetu su samo za njih. Eto, tako mi podrobno izlažemo dokaze ljudima koji znaju. I kad su ti nevjernici zamke razapinjali, da bi te u tamnicu bacili, ili da bi te ubili, ili da bi te prognali, oni su zamke pleli, a Allah ih je ometao, jer Allah to najbolje umije. Oni koji ne vjeruju, troše imanja svoja da bi od Allahova puta odvraćali. Oni će ih sigurno utrošiti, zatim će zbog toga žaliti i na kraju će pobijeđeni biti. A oni koji ne budu vjerovali, u džehennem će biti potjerani. I znajte da od svega što u borbi zaplijenite, jedna petina pripada Allahu i poslaniku i rodbini njegovoj i siročadi i siromasima i putnicima, ako vjerujete u Allaha i u ono što smo objavili robu našem na dan pobjede, na dan kada su se sukobile dvije vojske, Allah sve može. O vjerovjesniče, reci sužnjima koji se nalaze u rukama vašim, ako Allah zna da u srcima vašim ima bilo šta dobro, da će vam bolje od onoga što vam je uzeto i oprostit će vam. Allah prašta i milostiv je. Kad se među njih vrate, oni će vam se pravdati. Reci, ne pravdajte se, jer mi vama ne vjerujemo, zato što nas je Allah o vama obavijestio. Allah i njegov poslanik će vidjeti kako ćete postupati, zatim vi ćete biti ponovo vraćeni onome kome je poznat i nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas on onome što ste radili obavijestiti. I reci, trudite se, Allah će trud vaš vidjeti, a i poslanik njegov i vjernici, i vi ćete biti vraćeni onome koji zna nevidljivi i vidljivi svijet, pa će vas on onome što ste radili obavijestiti. Allahova je vlast na nebesima i na zemlji, on život i smrt daje. I vi, osim Allaha, nemate ni zaštitnika, ni pomagača. Nije trebalo da stanovnici Medine, ni beduini u njenoj blizini, iza Allahova poslanika izostanu i da svoj život njegovu životu pretpostave, jer njih neće zadesiti ni žeđ, ni umor, ni glad na Allahovu putu, niti će stupiti na neko mjesto koje će nevjernike naljutiti, niti će ikakvu nevolju od neprijatelja pretrpjeti, a da im to sve neće kao dobro djelo upisano biti. Allah zaista neće dopustiti da propadne nagrada onima koji čine dobro. Kada čovjeka snađe nevolja, on nam se moli, ili ležeći, ili sjedeći, ili stojeći. A čim mu nevolju otklonimo, on nastavlja kao da nam se nije ni obraćao molbom zbog nevolje koja ga je bila zadesila. Tako se nevjernicima čini lijepim ono što rade. Allahu ćete se vratiti, a on sve može.
On je u šest vremenskih razdoblja nebesa i zemlju stvorio, a njegov prijesto je iznad vode bio. Da bi vas iskušao, koji će od vas bolje postupati? Ako ti rekneš, poslije smrti bit ćete doista oživljeni, nevjernici će sigurno reći, ovo nije ništa drugo do očita varka. On zna nevidljivi i vidljivi svijet, on je veličanstveni i uzvišeni. Zar ne vidiš da je Allah mudro nebesa i zemlju stvorio? Ako htjedne, vas će udaljiti i nova stvorenja dovesti. I konje, i mazge, i magarce, da ih jašete i kao ukras, a stvorit će i ono što ne znate. Ako nešto hoćemo, mi samo za to reknemo, budi, i ono bude. Oni Allahu kćeri pripisuju, hvaljen neka je on, a sebi ono što priželjkuju. Zar je vaš gospodar vas sinovima obdario, a sebi kao kćeri meleke uzeo? Vi zaista izgovarate krupne riječi. A na dan, kada pozovemo sve ljude s vođom njihovim, oni kojima se knjiga njihova da u desnu ruku njihovu, čitat će knjige svoje i neće im biti nikoliko trun jedan učinjena nepravda. Mi ćemo na sudnjem danu ispravne terazije postaviti, pa se nikome krivo neće učiniti. Ako nešto bude teško koliko zrno gorušice, mi ćemo za to kazniti ili nagraditi. A dosta je to što ćemo mi račune ispitivati. Eto to je zbog djela ruku tvojih, jer Allah nije nepravedan prema robovima svojim. Oni od tebe traže da ih kazna što prije stigne, a Allah će ispuniti prijetnju svoju. Samo jedan dan u gospodara tvoga traje koliko hiljadu godina po vašem računanju. I oni koji provode noći pred gospodarom svojim na tlo padajući i stojeći, da bi pouku primili. Mi nismo nepravedni bili. On upravlja svima, od neba do zemlje, a onda se sve to njemu vraća u danu koji, prema vašem računanju vremena, hiljadu godina traje. To je onaj koji zna i vidljivi svijet, silni i milostivi. I ujutro i navečer ga veličajte. Reci, gospodar moj pobjeđuje istinom. On dobro zna i sve ono što je veoma skriveno. Ako hoće, uklonit će vas i nova stvorenja dovesti. Allah sigurno zna tajne nebesa i zemlje. On dobro zna svačije misli. A da smo htjeli, mogli smo ih na mjestu na kome su zgriješili u nešto pretvoriti, pa ne bi mogli nikuda otići, niti se vratiti. Reci, Allahu, stvoritelju nebesa i zemlje, ti koji znaš nevidljivi i vidljivi svijet, ti ćeš robovima svojim presuditi u onome oko čega su se razilazili. Kao što je to bilo sa Nuhovim narodom, i Adom, i Semudom, i onima poslije njih, a Allah nije nepravedan robovima svojim.
život i smrt njegovo su dijelo. A kad nešto odluči, samo zato rekne, budi, i ono bude. Jedno od znamenja njegovih je i to što vidiš suhu zemlju, a kad na nju spustimo kišu, ona se pokrene i uzbuja. Onaj ko njoj daje život oživit će sigurno i umrle, jer je on kadar sve. Ko čini dobro, u svoju korist čini, a ko radi zlo, na svoju štetu radi. A gospodar tvoj nije nepravedan prema robovima svojim. Allahova je vlast na nebesima i na zemlji. On stvara šta hoće. On poklanja žensku djecu kome hoće, a kome hoće mušku. Zar da između onih koje on stvara uzima sebi kćeri, a vas da daruje sinovima? Reci, nema milostivi djeteta, ja prvi to velim. Neka je uzvišen gospodar nebesa i zemlje, onaj koji svemirom vlada i koji je iznad onoga kako ga oni opisuju. Drugog Boga osim njega nema. On život i smrt daje, gospodara vašeg i gospodara vaših predaka davnih. A Allah je nebesa i zemlju mudro stvorio i zato da bi svaki čovjek bio nagrađen ili kažnjen prema onome što je zaslužio, nikome neće biti učinjeno nažao. Ako se dvije skupine vjernika sukobe, izmirite ih, a ako jedna od njih ipak učini nasilje drugoj, onda se borite protiv one koja je učinila nasilje sve dok se Allahovim propisima ne prikloni. Pa, ako se prikloni, onda ih nepristrasno izmirite i budite pravedni. Allah zaista pravedne voli. Pravi vjernici su samo oni koji u Allaha i poslanika njegova vjeruju i poslije više ne sumnjaju i bore se na Allahovom putu i mecima svojim i životima svojim. Oni su iskreni. Allah sigurno zna tajne nebesa i zemlje i Allah dobro vidi ono što radite. Moja riječ se ne mijenja, i ja nisam prema robovima svojim nepravičan. Zar da su za njega kćeri, a za vas da su sinovi? Šta kažete o Latu i Uzau? I Menat, trećoj, najmanje cijenjenoj. Zar su za vas sinovi, a za njega kćeri? To bi tada bila podjela nepravedna. I da on na smijeh i na plač navodi, i da on usmrćuje i oživljava. Njegova je vlast na nebesima i na zemlji. On život i smrt daje. I on sve može. On je prvi i posljednji, i vidljivi i nevidljivi, i on zna sve. On je Allah, nema drugog Boga osim njega. On je poznavalac nevidljivog i vidljivog svijeta. On je milostivi, samilosni. U Allaha i poslanika njegova vjerujte,
i imecima svojim i životima svojim na Allahovu putu se borite, to vam je, da znate, bolje. Reci, smrt od koje bježite zaista će vas stići, zatim ćete onome koji poznaje i nevidljivi i vidljivi svijet vraćeni biti, i on će vas o onome što ste radili obavijestiti. Nikakva nevolja se bez Allahove volje ne dogodi, a on će srce onoga koji u Allaha vjeruje uputiti. Allah sve dobro zna. Poznavalac je nevidljivog i vidljivog svijeta, silni i mudri. Onaj koji je dao smrt i život da bi iskušao koji od vas će bolje postupati, on je silni, onaj koji prašta. Onima koji se gospodara svoga boje i kad ih niko ne vidi, oprost i nagrada velika. K njemu se penju meleki i džibril u danu koji 50.000 godina traje, a on nije, neka uzvišeno bude dostojanstvo gospodara našeg, uzeo sebi ni druge, ni djeteta. On tajne zna i on tajne svoje ne otkriva nikome. Mi smo čuvarima vatre meleke postavili i odredili broj njihov kao iskušenje onima koji ne vjeruju, da se oni kojima je knjiga data uvjere i da se onima koji vjeruju vjerovanje učvrsti i da onima kojima je knjiga data i oni koji su vjernici ne sumnjaju, i da oni čija su srca bolesna i oni koji su nevjernici kažu, šta je Allah htio ovim primjerom? Tako Allah ostavlja u zabludi onoga koga hoće i na pravi put ukazuje onome kome hoće. A vojske gospodara tvoga samo on zna. I sekar je ljudima samo opomena. Onoga što će Allah htjeti, jer on zna i ono što na javu iznosite i ono što tajite. Gospodar tvoj nije te ni napustio ni omrznuo. Zar Allah nije sudija najpravedniji? Nije rodio i rođen nije od zla onoga što on stvara. I zla mrkle noći kada razastre tmine. I od zla smutljivca kada smutnje sije. I od zla zavidljivca kada zavist ne krije. Vladara ljudi. Boga ljudi. Zla šeitana napasnika. Zle misli unosi u srca ljudi, od džina i od ljudi.